Leylina životna sudbina poezija je sama po sebi, a njezini stihovi su stihovi već formirane pjesnikinje koja je život apsolvirala davno prije svoje generacije. Njezina prva knjiga pod naslovom Imam san izašla je 2010. godine. Prihodom ostvarenim prodajom ove knjige, Lejla Avdić financirala je vlastito liječenje. Srvana teškom bolešću, Lejla je preselila 20. marta 2012. godine. Iste godine posthumno je dodijeljena povelja općine Banović. Nevladna organizacija Moja generacija je 2014. godine ustanovila i pokrenula kulturnu manifestaciju Međunarodni književni susreti Lejla Avdić s ciljem njegovanja lika i djela mlade pjesnikinje i afirmacije mladih književnih stvaralaca iz Bosne i Hercegovine i regiona. Nakon 3 godine prekida u održavanju književnih susreta, oni su ponovo pokrenuti u organizaciji javne ustanove Javna biblioteka Banovići, koja ih organizuje 3. godinu za redom. Ovi banovički međunarodni književni susreti istinski promoviraju vrijednosti u kulturi kako naših Banovića, Tuzlanskog kantona, tako u Bosni i Hercegovini i zemalja iz regiona. Ove godine smo raspisali javni poziv, radi se o literarnom konkursu za učenike od 5. do 9. razreda. Pokrovitelj ovogodišnji 7. po redu međunarodni književni susreta Lejla Avdić je općina Banović. O značaju ovog kulturnog događaja govori i činjenica da u dosadašnjim književnim susretima Lejla Avdić učešće su uzimali poznati domaći pisci. Ovdje bih izdvojio prošle godine učešće našeg akademika Blaha Sidrana, ranijih godina Hadžema Hajdarevića, Šime Jošića, a ove godine smo počastovani time što će ponovo gost na završnoj manifestaciji književni susreti Lejla Avdić uzeti učešće akademik profesor dr. Enes Karić i ponovo Hadžem Hajdarević. Jedna od gostiju na ovogodišnjim književnim susretima Lejla Avdić je i pisac za djecu Elmira Helać Mekić, koja je nastupila u osnovnoj školi Grivice sa kolegom profesorom i lutkarom Sabitom Agićem. Banovićki osnovci su na poseban način kroz muziku i lutkarsku predstavu sa gostima govorili o knjigama. Ja sam do sad imala više od 300 književnih druženja. Bila sam na velikom broju manifestacija i naravno da su veoma bitne za razvoj čitanja kod djece. Mi na ovaj način u stvari promovišemo vrijednost čitanja. Ovogodišnji međunarodni književni susreti Lejla Avdić završit će se književnom večeri i dodjelom nagrada 21. marta u pozorišnoj sali Radničkog doma.